jedan motiv, a taj motiv je dječji osmijeh. Mislim da je malo tko od nas ovih dana mogao ostati ravnodušan na priču o Valenoj Nori i njenom životnom problemu. A najmanje mogao ostati ravnodušan na ono što je bilo ispred tog problema, to je njezin topao osmijeh koji poziva na otvaranje. Hvala vam što ste se otvorili i ovim svojim prisutstvom otvorili sebe za davanje drugima, kao i otvorili se za primanje. A ono što ćete primiti večeras bit će pjesma, bit će ples i bit će radost. Pa stoga, evo na početku da ostanemo s tim motivom dječjeg osmijeha, pozivam pozdrav kulturno-umjetničke udruge Prigorec iz Sesvetskog Kraljevca, koji će nam izvesti koreografiju Imala sam puža muža iz pjesama i plesova Posavine u koreografiji Vladimira Kuraja i uz vodstvo voditeljice Lorene Čorić. Pa poslušajmo ih. Imala sam muža,
nakon ovakvog veselja stvarno nikakva tuga ni bolest nas ne može pokoriti. A sada bih najavio naš Hrvatski gajdaški orkestar. Hrvatski gajdaški orkestar koji je dio Centra za tradicijska glazbala Hrvatske. Oni će